I Ozren Pliček, voditelj ekipe, Tomislav Martinac, Sakalovac, Dježnić, Nikola Svetić, Mateo Majstorović, Roko Masa, Andrej Sar, Ivan Đurić, Darija Šemović, Ilišvić. Muzika nešto. Čekaj. Čestitamo i sjajnom kapitanu Rijeke Lovri Gergoviću na preuzetom peharu. Pehar za osvojeno drugo mjesto dodijelit će gradonačelnik grada Gline, gospodin Ivan Janković. Drugo mjesto na Banićem kupu pripada NK Karlovcu. Samo nemoj si zube slaši. Molim vas jedan veliki pljesak za drugo plasiranu ekipu NK Karlovac. Pehar za osvajače Banići kupa dodijelit će predsjednik Nogometnog saveza Sisačko-moslavačke županije, gospodin Davor Ivić. I ovim ćemo još jednom čestitati pobjednicima drugog izdanja Banići kupa NK Lokomotiva. Medalja i za roditelje.